Vidi i klikni naziv je akcije koju provodi Policijska uprava Koprivničko-križevačka u suradnji s HAK-om i Dječjim vrtićem Tratinčica iz Koprivnice. Cilj akcije je priprema i edukacija djece za što sigurnije samostalno kretanje u prometu prije nego krenu u prvi razred. Što će djeca moći sad neposredno sudjelovati u ovom projektu, u ovom programu, što će osobno na svojem iskustvu vidjeti što znači dok se vežu u sjedalici, što znači biti nevezan, koje su opasnosti, koje su posljedice, da bi mogli to i primijeniti danas sutra u svojem životu. Projekt Vidi i klikni je dio misije HAK-a i koncepta cjeloživotnog učenja o prometu, a svrha mu je preventivna. Statistika, nažalost, crna, da je 50% djece stradalo u vozilima upravo nevezanjem. I utjecanje na vozače, na roditelje je upravo ocijenilo se najbolje kroz djecu, a istovremeno i stjecanje te navike od najmlađih dana. Već nakon održanog prvog sata djeca su doista naučila mnogo. Da čujem, Petre, što si ti naučio danas? Da se moramo gledati lijevo, desno i opet lijevo da pređemo preko ceste i ako je zeleno svjetlo moramo onako gledati lijevo, desno i ako auto nam dopusti da idemo onda tek možemo preći. Što radimo dok sjednemo u sjedalicu auto? Onda vozimo. A što prije nego što krenemo moramo napraviti u sjedalici? Zavezati se. Što napraviš prvo dok sjedneš u auto? Zavežeš se. A zašto? Zato da dok krenemo da ne upadnemo kroz prozor. Planirano trajanje projekta je 2 dana, a u to vrijeme obuhvatit će ukupno 6 vrtićkih skupina Dječjeg vrtića Tratinčica.